Možda ste već čuli da je tim hrvatskih developera napravio aplikaciju za smartphone pomoću koje slikate matematičku jednadžbu, a aplikacija vam pokazuje ne samo rezultat, već i postupak rješavanja zadatka. Aplikacija prepoznaje samo tiskane brojke, a za sada je dostupna na iOS i Windows mobitelima. Android verzija bi trebala stići početkom 2015. godine. A svi vi nestrpljivi sa Androidima za sada možete skinuti aplikaciju Y Homework koja nije toliko napredna, pa jednadžbe morate ručno upisati, no također dobijete rezultat s cijelim postupkom rješavanja. A budimo realni, svi znamo da će ove aplikacije najviše koristiti školarci prilikom prepisivanja. Pa evo vam još jedan zgodan programčić koji vam olakšava prebacivanje s jedne aplikacije na drugu, to jest sa običnog kalkulatora kojeg vaš profesor smije vidjeti i sa onog kojeg ne smije. Svi linkovi nalaze se ispod videa. Lajkajte i šerajte video i znajte da su ga možda i vaši profesori vidjeli, stoga pazite što radite.